Jučerašnji prelet borbenih aviona za mirovanje građana ili pokazivanje sigurnosti po suradnje unutar članica Ono što je bitno ponoviti prije odgovora na to pitanje je da se prošli četvrtak u Hrvatskoj dogodio ozbiljan incident. Ono što je bitno reći je da je očito da je komunikacija unutar sustava NATO saveza zakazala. Ono što je bitno reći je da je očito da moramo povećati sigurnost, da moramo osigurati načine da se ovakva situacija ne ponovi. Ali nisam baš siguran da su preleti aviona u brišućem letu način na koji se to čini. Situacija koju danas imamo zahtijeva odgovore na barem dva pitanja. Prvo je, da li je točna informacija da se mijenjao plan preleta kako bi se iskoristio za PR promociju premijera? Ako se to dogodilo, to je onda ozbiljan skandal i pokazuje da je netko spreman koristiti oružane snage Republike Hrvatske za svoju samopromociju. I drugo pitanje, barem jednako toliko važno, ako ne i važnije, je zbog čega glavni tajnik NATO saveza nije upoznat sa činjenicom, kako predsjednik vlade tvrdi, da je na dronu pronađena eksplozivna naprava. Ako je ona doista bila na dronu, onda je neprihvatljivo da glavni tajnik NATO-a to ne zna. Onda je neprihvatljivo da hrvatski obrambeni i diplomatski sustav koji bi trebao informirati naše partnere nije svoj posao napravio do kraja. Dakle, imamo dvije situacije koje su se dogodile u zadnjih nekoliko dana koje pokazuju svu nesposobnost naše vlade, našeg premijera i ministra obrane, kojima je očito jedini doseg naslikavati se pored kratera, odnosno naslikavati se na mjestu incidenta i kontaminirati to mjesto i ometati istražitelje u svojem poslu.